metra je cesta, na godišnje je dan 800 milijuna i 900 milijuna. A nismo u stanju za... Uopće ne izgleda. Mi onda pričamo! Tamo mi je zaustavio. S vaše strane i strane ovih ljudi i čelnika lokalne. Da, jednim dijelom i iz Splitsko-dalmatinske županije smo dobili jedan ugovor za još jednu nekretninu kojoj je namjera formiranje umjetne inteligencije, što je nama u planu i programu za naredni period. Ovdje neposredno od naše zgrade županijske uprave dobili smo, zahvaljujući potpredsjedniku vlade, gospodinu Branku Bačiću, jedan zaista lijep prostor. No, puno važnije je danas da su nas sretni i zadovoljni čelnici lokalnih zajednica na području Splitsko-dalmatinske županije, jer smo danas imali iz 4 kategorije prilike dobiti ugovore, odnosno potpisati ugovore. Ja ću najprije istaći ono što je najbitnije, a to su katastarske izmjere. Naime, DGU je već potpisao ugovore sa izvođačima za područje Splitsko-dalmatinske županije, danas za 12 lokalnih zajednica, međutim i prošle godine je bilo negdje oko 5-6 lokalnih zajednica, ukupno je to preko 15 milijuna eura. Samim današnjim najavom, odnosno odlukom, je 12 milijuna i 304 tisuće eura, a kad kažem katastarska izmjera, onda je to preduvjet uređenja i sređivanja katastarskih knjiga, a to je uz prostorno-plansku dokumentaciju preduvjet kako za lokalne čelnike razvijanje njihovih projekata, tako i za gospodarstvenike, ali i za fizičke osobe u namjeri izgradnje, bilo apartmana, obiteljskih kuća ili slično, jer se taj izmjere odnose na građevinsko područje unutar ovih lokalnih zajednica o koje su danas evo dobile te odluke. Je, dobro, evo kao što je gospodin župan Blaženko Boban u svojoj izjavi naveo, danas smo ovdje, ja sa svojim suradnicima, ravnateljem Državne geodetske uprave gospodinom Šustićem, direktorom Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i sa mojim službenicima i dužnosnicima iz ministarstva, gospođom Irenom Krišćanićem, ravnateljicom uprave, došli u Splitsko-dalmatinsku županiju kako bismo projekte koje smo završili u proteklih 3 mjeseca mogli prezentirati i uručiti krajnjim korisnicima. Ono što je posebno za istaknuti, to je da je Vlada Republike Hrvatske predložila Hrvatskom saboru donošenje višegodišnjeg programa katastarskih izmjera na području Republike Hrvatske, kojim višegodišnjim programom smo obuhvatili 600 tisuća hektara građevinskog zemljišta u Republici Hrvatskoj. Zašto? Zbog toga što smo svjedoci, a i svi naši sugrađani s tim su problemom suočeni, da katastar i zemljišna knjiga, i kad je u pitanju oblika i površine čestica, ali prije svega kad je u pitanju i upisa posjednika, odnosno vlasnika na tim istim česticama, ne odgovara stvarnom stanju. Ne odgovara iz razloga što ta evidencija, kako je netko nazvao, to je banka sa najvećom aktivom u Hrvatskoj. Nema niti jedne komercijalne banke u Hrvatskoj koja ima ni približno takvu imovinu iz kojom ona raspolaže. Ne samo to, nego ta banka zemljišnih podataka donosi najveći prinos s obzirom na rasne vrijednosti nekretnina u Hrvatskoj, niti jedna banka ne može isporučiti tolike kamate na tu imovinu kao što isporučuje ova evidencija. No, nismo zadovoljni, zato što je ta evidencija još uvijek oslonjena na podatke koje je radila Austro-Ugarska u prvoj polovini 19. i u drugoj polovini 19. stoljeća, i to je, nažalost, situacija koju naši katastri, naše sudovi, odnosno zemljišne knjige polako održavaju, sve teže, jer je ta situacija neodrživa i potpuno neažurna. Kako bismo to doskočili, odlučili smo brzim, koliko god 10 godina nekom izgleda da je to dug period, to je iznimno kratak period za primjeriti Hrvatsku i podatke uskladiti u katastru i zemljišnoj knjizi, pa kako bismo uredili katastar i zemljišnu knjigu tamo gdje je to najpotrebnije, a to je na građevinskom zemljištu gdje se
80% svih aktivnosti u Hrvatskoj događa i kad je u pitanju gradnja ili parcelacije ili sve već što ide, mi smo uzeli u prioritetu tih 600.000 hektara sa 14 milijuna čestica. Posebno je, jasno, na području Splitsko-dalmatinske županije to potrebno napraviti. M zato što je najveća u Hrvatskoj, M zato što se nalazi uz more na jugu Hrvatske gdje dijeli sudbinu cijele Jadranske Hrvatske, da upravo najveći dio izmjere i katastra nekretnina rađene, kao što sam rekao, prije 200 godina. Zato smo i došli danas u Splitsko-dalmatinsku županiju, kako bismo za 9 jedinica lokalne samouprave obilježili početak katastarske izmjere. Državna geodetska uprava je provela javni poziv, javnu nabavu i odabrani su izvođači, to je za područje 9 jedinica lokalne samouprave preko 12.300.000 eura. I evo, nakon današnjeg dana će Državna geodetska uprava sa tim izvođačima krenuti u realizaciju izmjere katastarske izmjere. Drugi važan segment, isto u domeni našeg ministarstva, ali tu smo zajedno sa Fondom za energetsku, Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, provodimo projekte energetske obnove zgrada u Hrvatskoj, u zgradarstvu. Naime, zgradarstvo je potroši 50% sve energije u Hrvatskoj, zgrade, i od toga 40%, dakle 80% od tih 50, odnosno 40% ukupne potrošnje se potroši u obiteljskim kućama i više stambenih zgrada.